samo tamo. Od Jurijeva Bonac. Da. Koliko je vama treba? Ovdje okupili kako bi obilježili dan sjećanja na žrtve totalitarnih i autoritarnih režima i iskazali poštovanje za sve one koji su ubijeni zbog postojanja takvih režima. Ovo je evropski dan. Europa je u 20. stoljeću bila rastrgana totalitarizmima i desnim, fašizmom i nacizmom, i lijevim, staljinizmom, komunizmom. I mnogo je ljudi ubijeno, mučeno, ponižavano. To su bili sustavi koji su, čuvajući svoj opstanak, beskrupulozno i surovo obračunavali s političkim neistomišljenicima. Hrvatska isto tako imala svoje tragedije povijesne, i Sveti Grgur, gdje su ljudi bili mučeni, gdje su bili tretirani na najsvirepiji način, gdje su gubili svoje dostojanstvo, gdje se sustav obračunavao sa svima onima koji su drugačije mislili i politički djelovali. Sjetio bih se danas i nedavno preminulog Đure Perice, koji je 14 godina robijao nakon montiranog političkog procesa, čovjeka koji je bio borac u stvari za ljudska prava, za slobodu hrvatskog naroda, hrvatskog čovjeka. I to je bio razlog zašto je tako svirepo i brutalno progonjen od bivše komunističke države. Zaboravlja svoju prošlost, ponavlja svoje tragedije. Ne treba u prošlosti živjeti svaki dan, ne treba biti opterećen njome previše, međutim postoje trenuci kada se treba prisjetiti svih žrtava, svih onih nedužnih ljudi koji su izgubili svoje živote, a Goli otok i otok Sveti Grgur, kao jedni od najzloglasnijih tada zatvora ondašnjih sistema i bivše države, su mjesta gdje smo evo i danas, svake godine, na dan sjećanja na sve žrtve totalitarnih i autoritarnih režima. Došli smo odati počast svim tim ljudima koji su nažalost prošli Golgotu i Golog otoka i Svetog Grgura, koji je nešto prije zatvoren. Goli otok je radio negdje do skoro kraja 80. godina. To je bilo najgore, 101, 102, to je bilo najgore. Prljavi, zli, to su sve paragrafi.